na srednjem vjekovnim danima. Još se malo prošećite, obavite to kaj imate, jer za cirka, valjda je to jedno 15 minuta, ne znam koliko je sad ur. Nismo mi onda imali ure u ono doba, pa nemamo to, malo nam se to vrijeme muči, ne? Jer niko nema uru, pa kako to vidjeti uopće, ne? Tako odredili smo evo da bude u 5 sati krenuo vatreni show.